Dobar dan, pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video. Danas na repertoaru ide video koji ste jako dugo čekali, tiče se podešavanja ovjesa. Sami ovjes na motoru je dosta kompleksna stvar, to je doslovno nauka koja ne bi mogla stati čak ni u 10 video zapisa. Naravno ja ni ne znam toliko o tome za 10 video zapisa, ali znam ono što bi trebao svaki čovjek koji vozi motor znati o ovjesu. 100 puta ste čuli da se priča o tome i oni nekakvi pojmovi da je pretvrd, premekan, rebound i tako dalje. Međutim, to sada vama sve zvuči previše i prekomplicirano. I da bi uopće mogli pričat o podešavanju ovjesa, danas je prilika, pošto radim fejzera, rastavljamo vilice i onda ću vam usput, dok budem ovo rastavija, pokazat sve dijelove prednjega ovjesa, kako on zapravo funkcionira i šta čemu služi. I onda, nakon što upamtimo sve te pojmove i nakon što ih ponovimo, onda možemo preći na podešavanje ovjesa i mislim da je ovo idealna prilika za to. Dakle, ovo ovdje je obična vilica, nije upside down, međutim upside down funkcionira na skoro isti princip, gotovo identičan, samo na suprotnu stranu. Dakle, ovi deblji dio je gore, a ovaj tanji dio je dole kod upside down vilice, međutim princip rada je isti, tako da ćemo sad proći sve zajedno i mislim da možemo početi. Dakle, ovo bi bila jedna obična konvencionalna vilica, znači ne upside down. Nalazila se na Fejzeru 600 iz 2003. godine. Sad ćemo zajedno proći dio po dio, objasnit ću vam čemu šta služi. I na kraju naravno će doći i do štelanja ovjesa. Znači, prva stvar kod konvencionalne vilice je da trebate znati da ovaj srebrni sjajni dio je stacionaran, znači on je uhvaćen s vidama na trokut volana. On ulazi u ovaj deblji dio što je dole zavidan na osovinu prednjeg kola i on radi ovako. Znači ovo je fiksan dio, a ovo je pomični dio. Kod upside downa je nešto drugačije. Znači sada kad pogledamo da ta vilica stoji onako kako treba, ovdje unutra se nalazi opruga. Međutim, do tamo nekih 40-ih, 50-ih godina motori su imali samo oprugu i onda bi se dogodio onaj efekat podskakivanja kao i onaj pogo stick. To je ona igračka na kojoj su neki možda kao dica skakali i jednostavno to ne bi bilo dobro za nas kad dođemo na neku rupu na cesti i da nam motor samo počne skakati bez da ga mi možemo kontrolirati naravno. Zamislimo sad da se ovo nalazi ovdje unutra bez ičega drugoga. Naravno to bi bilo ok kad bi se mi vozili na motoru do 20 km/h, međutim sve preko toga završilo bi katastrofično i tek tamo 50-ih su se pojavili dumping rodovi, a vidit ćemo i čemu oni služe vrlo brzo. Znači ovo bi bila kompresivna opruga koja se nalazi unutra. E sada, kompresivna opruga ne može raditi na današnjim motorima bez ovoga, a ovo je, ajmo reći, dampirajuća nožica, dakle dampening leg ili kako god dampening rod. Ona živi na dnu ove cijevi, međutim kako smo sad radili ovdje nekakav tuning pa smo stavljali neku bolju prednju vilicu, znači dampirajuća nožica nije sama, tu dolazi i dampening spring, dakle opruga za dampiranje, a vidit ćete sada za sekundu i zašto. Znači stavljamo ovo dole unutra. E sad, ovaj donji dio je zapravo, dakle, zamišljamo ponovno da prolazi kroz ovaj donji dio i ovdje je uhvaćen na vidu s donje strane i zapravo se on hvata
na ovaj donji dio vilice i on je fiksan, osim one male oprugice koje smo vidjeli unutra. I sad kad smo zamislili da je ovo non stop zavidano u ovome ovdje dijelu, mislim da ćete shvatiti šta se događa zapravo unutra sa ovim dampening rodom, to jest nožicom za dampiranje. I sad da nas ovo ne budi, maknit ćemo ovo sa strane. Nakon toga vrijeme je za oprugu. Sljedeća je dakle opruga na redu. Iza toga stavljamo šajbu. Nakon šajbe stavljamo distancer. Nakon distancera imamo ovu metalnu ravnu pločicu. I nakon toga dolazi na red čep koji nam u stvari služi gore da ga možemo štelovati ili šta ja znam šta već vi želite raditi sa njim. Malo je zeznuto jer smo dole na tokarskom stroju skinuli skroz onaj donji dio. Evo ga. I sad se to zavida skroz dole do kraja. Problem je, vidite ovdje u čemu, jer kako smo mi to na tokarski stroj odbravili, ali evo sad možete shvatiti u stvari o čemu se ovdje radi. Znači isto bi bilo i da nema ovoga i kako te opruge zapravo funkcioniraju. I znači sada ovdje gore imamo ovo za štelanje, dakle ovi end cap, to je poklopac. Zatim tu imamo onu ravnu metalnu pločicu, imamo distancer, imamo oprugu, imamo onaj mali za štelanje protoka ulja i imamo dampirajuću nožicu, to jest nožicu za dampiranje. I sad kad ste shvatili da ovdje ima da se ova komprimira opruga i da ovdje zapravo radi, i sad je problem što ovo nema što usporavati. A zašto nema što usporavati? Zato što nema ulja. Dakle, da je ovdje sada postojalo ulje, ulje prolazi kroz ove rupice i sa tim se kontrolira brzina. 3 pojma su koja morate zapamtiti. Kompresija koja gleda koliko će motor potonuti prilikom kočenja, koliko će se u stvari odvojiti opruga prilikom dodavanja gasa. Tu pričamo o propadanju, dakle kompresijska opruga, ona odlučuje koliko ćemo duboko propasti. Rebound, dakle vraćanje natrag, sama riječ vam govori rebound na engleskom. Rebound, dakle kojom brzinom se vraća nazad, to je koliko će vas brzo vratiti nazad. A dampiranje kontrolira brzinu svega toga skupa, to je taj sami protok ulja i koliko će se sve to brzo događati. Također kad pričamo o ulju, dolazimo do uljnog semeringa koji zapravo spriječava da to ulje izađe odavde. A kako to zapravo funkcionira, ja ću vam sad pokazati ovdje izvana tu malu oprugicu. Znači ovo je opruga koja zapravo drži ovaj semering stisnut, tako reći, oko ovoga srebrnog dijela i ne dopušta ulju da iscuri. Dakle ima ova otvorena strana i ima ova malo zatvorenija strana. Ja imam običaj uvijek kupovati dakle opruge sa duplim federom. I osim toga, iznad toga kad to stavimo dolazi nam i brisač, to jest dust seal, da prašina i ništa ne upada unutra, koji također ima oprugicu, međutim ja sam je izvadio i također postoji i brisač sa 2 opruge. I sada ovo je utor koji dolazi na dno ovoga i onda se ovaj dampirajuća nogica, dumping leg, zabije dole u to i to se sve pričvrsti sa vidom. E sad da krenemo dalje, kako smo pričali o ulju. Znači uljni prsten dolazi ovdje, naravno ovo se ovako ne montira, ovo ću vam ja, i nije ovo uopće niti kako se kaže semering od ove vilice. Znači prvo ide semering uljni, nakon toga ide
ova šajba, međutim šajba ima ravnu stranu i zaobljenu stranu. I zaobljena strana uvijek ide dole, ali objasnit ću vam to u drugome videu kad budemo sastavljali vilicu. I ovdje dolazi prsten, to jest precizijun, nazovite ga kao god hoćete, koji živi zapravo ovdje. A sad ćete vidjeti o čemu se tu zapravo radi. I on ima točno ovaj svoj utor ovdje gdje dođe. I on zapravo sad radi da je vilica iste veličine ovdje skoro. I nakon toga dolazi još jedan drugi prsten koji dolazi preko svega ovoga. A on, taj prsten, ovaj drugi što smo ga stavili, i taj prsten živi ovdje na ovome mjestu ovdje unutra, možete vidjeti. I on tu stoji raširen, jer se on zapravo kreće, to jest vilica se kreće kroz njega, a ovaj je dole fiksan na ovoj nožici. I onda on kad sjedne ovdje, ovaj prsten, kad sjedne tu, on zapravo drži sve ovo u centru. Na ovaj vanjski rub dolazi nam uljni prsten i ova šajba. I ovdje gore na vrh dolazi ovaj dust seal, to jest brisač kako se to kod nas moderno zove. A ako vam je ovdje upalo nešto u oko, također postoji i još jedan prsten koji se također stavlja, dakle, iznad semeringa. I on dolazi u ovaj mali tanki utorić. Ja ću vam sad to pokazati ovako malo seljački da znate kako to izgleda. Evo ovako. I sad na ovo se stavlja gore brisač. Znači između semeringa i brisača se nalazi ovaj željezni osigurač. I sada dakle ono što će vama svima biti naravno najzanimljivije. Zamislimo sad da ovo stoji sve ovako u svome, da je sve sada na svome mjestu. Znači ovo je fiksno, dakle ova nogica je uhvaćena dole i ovo stoji ovdje u ovome. Znači zamišljamo to sada ovako. I sad kad vi prelazite preko rupa, on njemu daje ovu kompresiju unutra, međutim ništa ga, on to radi nekontrolirano. A radi nekontrolirano zato što nema ulja. E sad, zato je jako bitno ulje, jako važno, i zato se ulje mora mijenjati u vilicama svako 2 godine, to bi bilo poželjno. I naravno postoji ulje različite gustoće, znači ja koristim 10 4 Coil Synthetic Plus. Znači ono nije ovo ništa posebno, ima i od Motula, ja Motul ne koristim iz vjerskih razloga. I sad postoje različite težine ulja, a sad ću vam objasniti koja je razlika u njima. Dakle sad smo pričali o ulju i sad zamišljamo da je ovo puno ulja, ovaj ovdje dio, i da je ovo puno ulja. Znači ovo je sad sve ovdje unutra. I sad šta on zapravo radi? On pretače iz ovoga tuba u ovaj tub. Dakle iz ovoga u ovaj, iz ovoga u ovaj, kroz ove rupice i kroz one rupice što sam vam pokazao na dumping rodu iznutra. I on na taj način usporava sve to. E sad šta će se dogoditi? Ako koristimo ulje 10, a mi smo recimo prelagani, ja sa svom kilažom, meni to recimo ne odgovara, ja bi trebao koristiti rijeđe ulje, recimo 5, zato što ako sjednem na recimo motor koji ima 10 ili 15, meni će biti prečvrst i prekrut, zato što ovjes neće očekivati tako malu težinu na ovjesu. A znači isto tako vrijedi i za teške ljude, znači teži ljudi ne mogu sist na 10 ili na 5 zato što će onda prebrzo radit, i onda ćemo staviti ulje 15, to je viskoziteta 15, i onda će ulje biti gušće i onda će dobiti potrebnu tu brzinu vraćanja s obzirom na težinu vozača, i po meni je to možda na
po težini vozača najlakše odrediti. Ako ste normalne nekakve težine koristit ćete 10, ako ste lagani kao perce kao ja koristit ćete 5, ako koristite 15 i znači da ste debeli ili da imate puno kila, da ste ogromni, znači koristite onda 15, to je malo gušće ulje u vilicama. Znači ja vas ovdje ne savjetujem da stavljate ulje drugog viskoziteta, to je samo nekakav upgrade ako niste zadovoljni sa dosadašnjim ovjesom. Postoji razlog zašto je tvornica tu stavila 10, dakle ne preporuča vam mijenjanje viskoziteta ulja osim ako niste baš dobri ili da imate dosta staža na motoru i da stvarno primjećujete te stvari. Ako ste amater vozač ostanite na 10, manje će vas glava bolit, vjerujte mi. Postoje naravno stvari koje možete iskoristiti da bi unaprijedili svoj ovjes. Dakle da kompletno promijenite kartridže, to su ove Andrenani. Dakle ovo je kompletan kartridž koji se mijenja unutra vilice. Naravno ovo i košta nekih 700 eura. Također, osim toga možete uliti malo više ulja nego što vam piše u servis manualu i onda se ovjes može malo stvrdnuti i također na taj način i omekšati. Međutim, prije svega toga radije malo istražite po internetu ili se javite meni na Instagramu, tako da možemo onda malo i razgovarati detaljnije o tome, nemojte to činiti na svoju ruku. Naravno sve ovo zahtijeva nekakve malo posebnije alate nego što 90% ljudi zapravo ima kod kuće. Ukoliko nemate 700 eura za mijenjanje kartridža, također postoje različite opruge. Znači postoje progresivne opruge i one linearne obične opruge. To je malo jeftiniji, ali isto tako dobar upgrade za vaš motor, na primjer kao od marke Hyper Pro, tamo možete naći skoro za svaki motor te opruge koje mogu vašu vožnju učiniti boljom. Ako smatrate da vaš ovjes nije dovoljno dobar, ali prvo treba početi sa servisiranjem, dakle servis na vilicama je jako važna stvar. Pa onda ako ni onda niste zadovoljni idemo na štelanje, ako ni onda niste zadovoljni onda prvo ili idu opruge ili kartridži. Ja se sa ulja nisam nikad nadodavao malo više ulja, oduzimao i tako dalje, to mi nije nikad bilo nekako napeto. Naravno od ovo dosta ovisi ova dužina koliko motor radi o vrsti motora, dakle na mom GSX-eru je dosta kratak hod ovjesa, na Yamahi Teneri je dosta veliki hod ovjesa, znači sve ovisi kakav motor vozite, zato su i drugačije dužine tih hodova. Jako zanimljivo, jako bitno i mislim da bi ovo svako trebao znati. A sad kad smo ovo sve prošli, sad vas napokon mogu naučiti korak po korak kako se amaterski podešava ovdje, zato što će se sigurno naći neko i reći ja sam znaš triba to. Naravno da triba, kako smo rekli na početku, ovjes je umjetnost i nije ga tek tako lako namistiti, tako da treba početi od negdje. Ja ću vam pokazati dakle početi, a vi ćete se sami pobriniti, to jest odlučiti koliko daleko ćete ići sa tim. A vidimo se sljedeći put u drugom dijelu videa gdje radimo podešavanje ovjesa. Pozdrav!